Pozdrav, pozdrav! Evo jedan super laj, ajme kako je pozadina ova dobra. Ocijaj, Ohrida jezera. Iza mene, evo malo da vidite kako to izgleda. Sve skupa. Sreću, radimo sastanak. Evo dok se Vesna pripremi. Ja ovdje želim pričat o nečemu o čemu nisam dosta pričao. Znate kako se kuha riža? Već ja sam spominjao prije u restoranima, najčešće u restoranima, da ono pripremi se unaprijed sve i onda se to na kraju samo dovrši i da je to vrlo povezano sa Facebook reklamama. To je jedna strana. Druga strana, danas, dame, idete? Ma, Neko mora raditi. Evo ja ostajem radit. <laughs> Ma Bela ide dalje. Na Ohridu smo tu malo odmaramo. Evo imamo sastanak, čekamo Vesnu da se uključi. A do tada sam htio se radit preko lajva. Što, što sam spomenuo Rižu? A, jedna od vrlo važnih stvari kada radimo Facebook reklame i kada dolazimo ono a, sa, sa ljudima i kad pričamo s ljudima je ono pustim reklamu pa onda prtljam po tome. Pa gasim, palim, pa gledam, pa korigiram, pa popravljam i tako dalje i tako dalje i tako dalje. Zašto spominjem rižu? Zato što sam naučio kako se kuha riža. A riža se kuha tako da se stavi riža, stavi se voda u određenom omjeru, pripremi prije toga i onda pusti. Dakle i onda se pusti i ne dira. Jer ako se dira, neće biti dobro i neće ispast kako treba. A ako se ne dira, onda će se skuhat i biti onako kako treba. Ista takva stvar je sa Facebookom. Morate dati Facebooku vrijeme. Vidjet ćete čak i kad gledate tu o kampanju, imate on active learning. Dakle, Facebook algoritam uči o vašim reklamama, o vašim publikama, reakcijama na te reklame i tako dalje, kako bi pripremio najbolju najbolju opciju, odnosno najbolju a, publiku i najbolju reakciju i pronašao ljude koji su oni ljudi koji vi trebate, koji se targetirali i koji imaju najveću šansu da naprave a, neku pozitivnu akciju, odnosno neku pozitivnu stvar. A, evo, Vesna nam je tu, a, mi završavamo, pozdravljam vas puno, evo još jedan put. Dohrinsko jezero, kako to sve ljepo izgleda. Vidimo se sutra ponovo, prek sutra je izlačenje, boost nagradne, 100 eura boosta, ako niste, upišite u komentar boost, dobit ćete up upute i 1. maja ćemo odabrati jednu firmu kojoj ćemo platiti reklamu u visini od 100 eura. Toliko mene za danas, vraćam se na posao, puno vas pozdravljam, do sljedećeg gledanja.